vratio sam se u Dinamo i, i onda je zapravo taj, taj došla Liga prvaka nakon 12 godina, tu smo ušli. Famuzna Liga prvaka. Da, ta prva i onda je bio, to eto, sad je to već postao kontinuitet ovoga da je, odmah iduće godine smo opet ušli u Ligu prvaka, tako da ovoga, napravili smo posao i, i ta Liga prvaka, ajmo reći, taj Malme i taj Nefići što smo igrali prije, ta pretkola, pa taj Real koji je došao prvo kolo, to je ono za što da, je zapravo... baš bilo onako. Da, jel to je bila li kad gledaš tako 12 godina je došla Liga prvaka, a s druge strane Liga prvaka nije neusporedivo osjećaj mi je igrat Ligu prvaka bilo sa Dinamo Kijev i sa Dinamo Zagreb. To je ono, igraš sa svojim klubom di si odraso i pred svojim navijačima. Kijev je posao, normalno da se ti nakon, ono, i da ti tamo si osjetiš ti tu emociju, ali neboj zemlja koju osjetiš a kad uđeš sa svojim klubom u Ligu prvaka. Da, i onda strpaš Ronaldo u džep. Dobro, malo, malo džep, malo oko džepa. Aha. A dobro, bilo je, ajde, tu smo se, tu smo se. je bi bila atmosfera uveće te utakmice, onako, kak kako ste kak se, se posložili, onako, u slačionici, predpostavljeno Da, da mislim, pa je, ali dobro, bila nam je to ono, ko nagrada, ajmo reći, ono, prosti napravio već dosta ušlići u Ligu prvaka nakon, što sam rekao, 12 godina, imali smo stvarno dobru atmosferu i, i jednostavno, još ti prva utakmica doma, real, nije moglo bolje, ne, osim da... Eto, nismo izgubili tih 1-0, ali, ali gledajući ono, u globalu bilo ti čas ovoga, ovoga primi takav real. I, ovoga, I normalno oni dođu malo, ono prva utakmica, mi smo bili spremni. Ovoga, i ta šansa rukavine, sjećam se da je možda zabio 1-0, išao 1-1. Možda bi malo bilo još, još više nervoze kod njih. Ovako, ovako na kraju smo izgubili 1-0, ali sami taj događaj, sami taj, ta emocija i bilo je, bilo je stvarno lijepo. Što je rekao trener tada? Ko Kruno? Da. Kruno je, nije ništa Kruno je normalno pripremio, ali mi smo se to taktički stvarno pripremili dobro i što se tiče i mog čuvanja Ronalda, jer si kažu ono, danas i klinci kad neke mlađe generacije te znaju po tome, ne znaju te po onom prije 10-15 godina kad da, sam bio da. u Dinamu. i onda naš imam one dvije faze, ajmo reći, karijere, gdje mi ovi mlađi znaju po Dinamu, Real, Ronaldo i ove stariji gdje te znaju još od prije, Repka i onaj dio cijeli. Ali ovoga, ali mi smo se, ja i da smo se dogovorili da gled, moram stati blizu. Svaki, moj, svaki njegov kontakt, ja sam blizu, a ako lopta ide preko mene, di on ima ipak brzinu i gdje je brži, onda vi to čisti iza. Tako da smo, tako da smo, stvarno smo ok, to zatvorili, ali na kraju to na To je bila na sedmicu zapravo. Da da da. da, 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 to je bila sedmica na sedmicu, ali na Medi Marija presudio na kraju s tim da, golom, ali, ali dobro, na kraju, eto, na kraju ta iz te euforije, malo smo na kraju posustali, jer šta je, što sam ja pričao, nedavno bio s nekim da je tada Dinamo formu tempirao samo za pretkola. Znači mi smo, mi smo znali da mi smo, mi smo čak svjesno smo pripreme radili i dogovoru sa klubom da Dinamo uđe u Ligu prvaka, jer to mu donosi ogroman novac da proba ući. Znači tu smo bili najspremniji i onda se dogodi pad nakon treće kola Lige prvaka, deseti mjesec, početak 11. mi smo tu padali u formi jer je tako bila i tempirana nismo imali toliko širinu da možemo to sve izmijeniti i onda se dešavaju oni ponori di smo mi ono iz euforije ulaska, prvo drugo kolo, posle, posle tonemo i lagano smo gubili i Ajax i Lyon onda i to sve. Jednostavno je tako bilo konceptirano i dok Dinamo nije dobio malo financijsku moć kroz te dvije godine ulaska i tih inekcija koje je dobio kroz, kroz to i prodaju Kovačića i svega, da onda on može, može ovoga kupiti igrače bolje, ajmo reći i onda uču u Ligu prvaka lakše, a onda da bi u Ligi prvaka bio konkurentan. Znači, to je bio jedan proces koji ljudi neki nisu shvaćali, ono, i onda mi smo znali da, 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 će, da će se desiti taj pad jer je neminovan ako, ako tako ovoga tempiraš formu za to predkolo.